senzora vam je na radar. Fino. Prošli kraj njega, veličenje 60, ono kitar 70, to je zna. Ja, 50, 7, 8. Dobar je, dobar je. Dobar je kad... Da vidimo šta imamo dalje. Imamo neku gužu ispred. Ali ovi restorana što je i crta, pa ovo je strašno. Ovo je strašno. Ovo treba ugaći po hitno, sad ne znam kako. Uglat ću, tražit ću negdje, naći negdje. Malo priješću. Ovo je malo prenaporno. Karta mi izgleda... Prikat mi izgleda grozno zbog toga. Ono baš... Sami restorani, restorani, pa ne bi da sam neki peruš dero i ono. Ali dobro, gledajte šta je tu. Uglavnom, Garmin Drive Smart 50 LMT, jako lijep uređaj za 130 maraka, se dosta u nama je crveno svjetlo. Pa ćemo ostati. Ali Garmin dobar, Garmin, Garmin dobar, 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 dobar. E, šta? Lijepo si. Stvarno dobro. Dobar uređaj. Dobro, da ne duljim, to je to, ja sad prekinem snimanje, uglavnom Garmin radi kako treba, da vještava kako treba, to šta pa. Evo da vidim, ajde, ajde ono kako smo to vidjeti, kako će njega prikazati, kako će ga vidjeti. Evo to mi je za minutu. Ogromna. Sad ćemo vidjeti. Ide ovdje u desnu traku jer ovi su načiđali. Dobro. Ide ovdje u lijevu. Jer su se odčiđali. Evo DHL je što je. Dobar je DHL. Košta, ali... Ali radi.